Velik pozdrav svima i dobrodošli u, ako sam dobro izračunao, 26. nastavak Bila Nation Save u Bosni i Hercegovini sa Čelikom iz Zenice. Nastavljamo sa playoffom Lige prvaka, sezona 26-27, naša druga europska sezona. Prvi put da smo u playoffu Lige prvaka, znači osigurali smo ligašku fazu Europske lige koju smo igrali prošle godine i danas se borimo za ulazak u ligašku fazu Lige prvaka. Ono što je zanimljivo je da sam ja ovdje samo dva ili koliko dana nakon utakmice protiv Dinama, tri dana, na primjer, i to zbog toga što smo igrali, ovo je sad dosta konfuzno, samo da uključim kalendar, znači igrali smo protiv Dinama u srijedu i sada u subotu igramo protiv Šahtara. Zašto? Ne znam, pogotovo jer imamo srijedu sljedeću kad ćemo igrati protiv Kozare, mogli smo tada igrati protiv Šahtara, zašto se igra u subotu utakmica protiv Šahtara, meni to ne ide u glavu, pogotovo zato što će nam to stvoriti neke probleme, Marić sigurno ne može igrati, Ađić također, Kapić vrlo upitan kao i Babec. Upitni su i Simić ili Pušček, no oni će vjerojatno igrati, no igramo tri dana nakon utakmice protiv Dinama gdje smo igrali produžetak. Stvarno problematično zašto igramo u subotu, ali lijevo će igrati Eldar Sivac, dva zadnja vezna će biti Salim Fejzić i Niko Sigur. I lijevo krilo će biti Amer Berbić. Da, mora će biti Amer Berbić. Leaj da stavim, onda će Berbić morati igrati desno. Znači, Amer Berbić će igrati lijevo krilo. Amer Berbić koji nije igrao puno ove sezone. Mislim da se tek vraćao od ozljede. Tako da niti on nije na 100% fit. Ali, kao što vidite, probleme imamo pred utakmicu protiv Šahtara. Reći ću asistentu da poreda klupu. Sad ćemo vidjeti je li postoji netko kog je treba ubaciti, a da nije, mislim da nema. Jedino mislim da nema nikakve koristi od ovakvog Marića na klupi, pa ću staviti Rijada Jahića na klupu, iako nisu ista pozicija, ali ovakav Marić mi jednostavno nije potreban. Brekalo je ozlijeđen, Vasil također, Mehmedović nije, to jest Mehmedović je na probi. On je tu došao dok nisam doveo ovaj Brekala, u njega sam imao na umu možda potpisati kao novog lijevog beka, ali došao je u međuvremenu Brekalu, tako da mi Mehmedović ne treba. I da, prije nego što pređemo na utakmicu, lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, podržite rad ovog kanala, možete postati član ili patron. I to je to, Šahtar je pred nama, nisam se nadao da će ovo biti ovako brzo. Išao sam malo gledati raspored, u prošlom videu nisam bio siguran hoće li Dinamo izaći, to jest na koji dan će izaći. Znači, izašao je, gledao sam raspored u sredu, ovo bi onda trebao biti četvrtak ako sam ja uspio izeditirati sve te videe u međuvremenu. Tako da vi ste ovo gledali, to jest vi ste Dinamo gledali prije 24 sata, a ja sam protiv Dinama odigrao prije 15 minuta. Jer jednostavno dva dana između dvije utakmice nije se imalo što pretjerano zaraditi između dok Danilo Sikan zabija za 1-0. Znamo kako smo počeli protiv Šahtara prošli put kada je Šahtar gostovao na Bilinom polju. Bilo je 3-0 na poluvremenu, pa smo preokrenuli u drugom dijelu na 4-3 i u zadnjoj minuti primili gol za 4-4. Tako da me ovaj rani pogodak Šahtara ne brine. Više me brine to što smo mi u nekoj izmješanoj ekipi i ovi koji igraju su također igrači koji su kandidati da brzo budu zamijenjeni, oba stopera, Andlovu također, znači tri igrača koja se ističu kao veliki kandidati za zamjene u doglednom vremenu. Ovaj ubačaj za sada nije prošao Šahtara, a Sikan je ponovo pucao, ovo je bilo izblokirano, ide u korner. Za sada smo na dobrom putu da budemo bolji na poluvremenu nego što smo bili prošli put protiv Šahtara. To je pozitivno. Ovo je Mladenovski, čini se, izbacio. Povratna lopta, pa opet Konoplja i Bondar. Ima tu dosta imena koje je teško pročitati na brzinu. Pedrinja se može pročitati. Pedrinjo je izgubio loptu. Berbić i Sigur započinju naš novi napad. Sigur. Niko Sigur, ali on gubi loptu od Pedrinja. Pedrinjo je tamo izgubio loptu, sada je povratna trka ga je spasila, ajmo reći, jer je uspio vratiti loptu u posjed Šahtara, a mi se pomalo približavamo poluvremenu gdje jednostavno nismo napravili ništa. To me nekako niti ne iznenađuje, pogotovo obzirom na promjene u kadru. Neću još na poluvremenu ništa mijenjati, iako Simić, Lipušček, Lovu su veliki kandidati zbog kondicije njihove. Prije svega su veliki kandidati za izlazak iz igre,
Sada se i Mladenovski čini se ozlijedio. Možemo ovdje vidjeti i 60. minuta. Hajde da još vidimo ovaj highlight. Ali moramo napraviti 3, možda i 4 izmjene odmah sada. Sikanje na lopti pa Konoplja. Opet Sikan. On prolazi 1-1 i da. Lipušček ga nije uspio zaustaviti. Mladenovski mora van, ući će Obando. Također umjesto Ndlovua neka uđe Škrijelj, koji je zabio odlučujući pogodak protiv Dinama. Umjesto Simića Maleković, umjesto igrača Partizana na posudbi, ulazi igrač Zvezde na posudbi. I umjesto, to su tri izmjene, umjesto Sivca koji igra loše, ima žuti karton, će ući Popović. 4 izmjene sada, ali da, to svakako ne izgleda dobro. Imat ćemo mi vremena odmoriti se za drugu utakmicu, za uzvrat u Ukrajini, valjda se igra. Ali nisam siguran u kakvom ćemo mi stanju rezultatski doći tamo i hoćemo li uspjeti napraviti preokret kao protiv Dinama. Pogotovo jer smo protiv Dinama prvu utakmicu izgubili 1 razlike. Sad nisam siguran da se možemo vratiti, da možemo zabiti taj drugi pogodak. Moram, Devlibašić će ući umjesto Berbića kao peta izmjena. A opet nisam siguran da se tu sada isplati ići na onu ofenzivniju taktiku i riskirati veći poraz, jer onda tek nemamo ništa zatražiti u uzvratu, tako da u ovoj utakmici prvoj nećemo još riskirati. Stefan Leković se slaže, kaže imamo 2-1, nadam se, pa ćemo pokušati raditi u uzvratu nešto kao i protiv Dinama. Prvi naš udarac u okvir gola Stefan Leković je pogodio, smanjio na 2-1, ne znam možemo li još nešto napraviti u 6 minuta sudačke nadoknade, ali ako ostane 1-2, kako je moglo biti, bit će dobro. Imamo highlight, imamo loptu, pa da vidimo možemo li izjednačiti. Lipušček pa Popović, idemo preko lijeve strane, Delibašić vraća na Popovića, pa ponovo Delibašić. Delibašić ubacuje na Obanda, ovaj put sa preko gola, nema ništa od izjednačenja rezultata. Imali smo priliku, nismo ju iskoristili, 1-2 poraz kao i protiv Dinama. To će biti rezultat s kojim idemo u uzvrat. Mladenovski se ozlijedio, ali jedan dan. On će biti spreman jer zbog tog nelogičnog rasporeda mi do sljedeće utakmice protiv Šahtara imamo 10 dana. U međuvremenu dvije utakmice Premier lige protiv Kozare i Igmana bi trebali odigrati. Tako da to naravno neće biti u videu jer bi video bio predugačak. Odigrat ću protiv Kozare i Igmana van videa, pa se vraćamo za uzvrat. Gdje se točno igra utakmica? Možda se igra u Donbasu. Da, Donbas Arena će biti domaćin ove utakmice. Kozara i Igman su pobjeđeni uz dosta rotacija, no to nam je omogućilo da su svi spremni, osim Vasilja koji se ozlijedio, ali svi onih prvih 11 su spremni za ovu utakmicu. Na klupi će biti Berbić, a ne Vasilj, Brekalo i Jahić su onako kondicijski loše, tako da i onako ne bi bili na klupi. Najboljih 11 imamo. Kjosevski, Karničnik, Simić, Lipušček, Marić, Babec, Kapić, Laj, Ndlovu, Ađić, Mladenovski. To je tih najboljih 11, oni će igrati danas i idemo pokušati preokrenuti Šahtar kao što smo preokrenuli Dinamo. No moramo biti svjesni da to neće biti nimalo lako. Prva prilika, 7. minuta je bila za Šahtar i još uvijek je, jer još uvijek se nismo do kraja obranili. Iako smo prvi napad odbili, Bondar pa Nazarinja. Pa Sikan. Sikan je pucao preko gola, ali da, ima tu nekoliko imena kojih je teško pročitati, pa se neću pretjerano niti upuštati u to. Castillo je okej, Eginaldo je lijevo krilo, Očeretko je desetka i Nazarinja je zadnji vezni, sve ostalo je više manje pročitljivo. Ako je to uopće riječ. A što se tiče statistike, vidimo da nije to ništa pretjerano. Neke prilike se redaju, no rekao bih ništa opasno, jer 0.34, 0.32 su expected golovi, tako da ništa pretjerano. Pedrinho sada ubacuje na Sikana, no on je promašio loptu, na kraju je došla ona desetka oč nešto. Očito je Kjosevski to obranio obzirom da je korner koji na prvu nije prošao, pa opet Bondar put, je ovo bio, po, nije bio šut, ovo je bio prebacivanje na drugu stranu do Kozika, no to je bilo sve što smo vidjeli iz tog highlighta, jedan dosta čudan highlight, no dobro. Ndlovu je na lopti, Ađić se inače ozlijedio, to jest nije se ozlijedio da mora izaći,
no mogao bi izaći u budućnosti, to jest u nastavku. Ovdje je Lea imao odličnu priliku, pogodio gredu, najbolja prilika što smo ju vidjeli do sada, ajmo reći, iako ona prilika Šahtara gdje je Sikan promašio loptu pa je očeretko pucao, možda je to bila bolja prilika. No dobro, kako god, jedna dobra prilika sa svake strane, sada naša velika pogreška, očeretko je na lopti, Kjosevski brani, Kjosevski nas spašava, ostaje 1-2, ajmo reći, ukupan rezultat u ovoj utakmici, 0-0, novi korner, nova intervencija Kjosevskog i obranili smo se u ovoj prilici, ostaje 0-0. U Zagrebu smo u ovoj situaciji gubili 1-0 i bilo je 1-3 ukupno. Umjesto Ađića će ući Berbić, to će biti promjena jer Ađić je dobio nekakav udarac, čini mi se potencijalno ozljeda stopala, tako da nema potrebe ga forsirati. Amer Berbić, iako Ađić svakako je bolji napadač, ali Berbić, to jest Amar Berbić, ne Amer Berbić, je ušao u nastavku, a prva prilika u 52. minuti za Kornijenka koji će pucati, pogoditi vjerojatno vratnicu ili je to bila obrana, nisam 100% siguran, no ostalo je 0-0, to je ono što je bitno i s tim rezultatom nastavljamo ovu utakmicu u kojoj je već 60. minuta i Karničnik ima slobodan udarac, na Babeca ide lopta, nije prošla i dalje je lopta tu u 16-tercu, no rješava to pomalo Šahtar. Počet će novi napad od Riznika, od svog vratara, pa Kozik i Konoplja, pa Paulinho do Sikana, Sikan, lopta do Očeretka, Očeretko puca, Kjosevski brani još jednom. Kjosevski za sada naš najbolji pojedinac na susretu, jedini sa preko 7-0 ocjenom, 7-2 ima lovu, to je jedini preko 7-0 uz Kjosevskog. Ali moramo nešto mijenjati, moramo zapravo i napadati jer 0-0 nama nikako ne odgovara, da vidimo što možemo napraviti. Svakako što se promjena tiče, po pitanju kondicije, Karničnik, Ndlovu, Kapić, Leaji su najlošiji, iako još uvijek nisu kritični. Što se ocjena tiče, Lipušček, Leaji, Karničnik i Mladenovski. Znači, stoper, desni bek i ofenzivni dio. Sad, koga imam na klupi, to je problem, Leaji će izaći, desno će Berbić, lijevo će ući Delibašić koji je zabio protiv Igmana u prošloj utakmici gdje smo i dobili 3-2. Nije baš nešto što se često radi, ali izvadit ću Žigu Lipuščeka koji je najlošiji po pitanju ocjene i koji ima žuti karton što me posebno plaši, ući će Stefan Leković umjesto njega. Dvije zamjene za sada i za sada još neću prebacivati onu ofenzivniju taktiku, za sada. Ali ako ne dođe do promjene rezultata do 80. minute, onda bi nešto mogli, a nismo vidjeli apsolutno ništa osim ovog highlighta. Pa ajde da vidimo taj highlight koji je počeo, pa da vidimo što će biti iz njega u 80. minuti. Kapić na Delibašića, lopta nije prošla, hoće li Šahtar izvesti kontru. Očeretko je na lopti, Očeretko prolazi, Kapić, to jest Marić mu je uzeo loptu, no mislim da je vrijeme da mi promijenimo što smo imali za promijeniti. Ofenzivnija taktika je ubačena, Mladenovski je najlošiji, no kad ganjamo rezultat isplati li nam se vaditi napadača, svakako imamo Obanda na klupi i problem je ako primimo pogodak, ok, imamo Škrijelja još od napadača na klupi. Tako da napravit ću tu izmjenu Obandu umjesto Mladenovskog. Mladenovski igra loše, tako da treba nam nekakva promjena. Ndlovu je sada na lopti, pa Babec vuče kontru, nekakvu polukontru, ajmo reći Babec za Mladenovskog. Ja sam genije, ne ide Mladenovski van, nema promjena na ofenzivniju taktiku. Sve ovo što se sada dogodilo u nastavku je izazvano mojim promjenama, znajte to. Babec je povukao loptu, nikoga nije pratio, Mladenovski je ostao sam, izašao 1-1 sa golmanom, zabio 82. minuti, 2-2 je ukupno, imamo rezultat za produžetke kojima se pomalo približavamo, 4 su minute sudačke nadoknade, 2 su prošle, 3 je prošla, 4 je također prošla. Idemo opet u produžetke kao i protiv Dinama, 2-2 je ukupno, igrali smo remi i prošli put kada smo igrali protiv Šahtara, doduše tada je bila jedna utakmica, igralo se na bodove, umjesto Karničnika će ući Sivac, to je 4. izmjena, imam još 2. Berbić je loš, ali on je ušao, nema
potrebe da ga sada vadim, a mislim da niti nemam više krila na klupi, tako više krila na klupi nema. Od ofenzivnih igrača u bando Škrijelj. Škrijelj bi mogao ući umjesto Ndlovua koji je također loš po pitanju kondicije. To je peta izmjena i jednu ćemo još ostaviti. Nastavljamo s ovom regularnom taktikom. 92. minuta, slobodan udarac za Šveda. Šved će pucati preko gola, ostat će 2-2. Govorit ću ovaj ukupan rezultat, to je ono što nam je bitno trenutno. Dok je 2-2, dok je izjednačeno, idemo prema 11 tercima. Ali nastavlja napadati Šahtar od 99. minuta. Ubačen na drugu vratnicu nije prošao, no Konoplija je ponovo na lopti. Konoplija je prošao Kapića, Konoplija za Šveda. Ovaj puca, tu se lopta odbija, na kraju ide preko gola. Ja sam zadovoljan rješenjem kako se ova situacija riješila. Ostalo je 2-2. Opet sam rekao, ukupan rezultat 2-2. A došli smo tako i do poluvremena, to jest do pauze i kraja prvog produžetka. Već je pomalo došla i 110. minuta. Ja nekako sam ok s time da idemo na 11 terce ako do njih dođe, tako da neću ništa mijenjati. Već je 119. pa 120. minuta, jedna minuta sudačke nadoknade prošla i evo nas na izvođenju 11 teraca i sada imam jedan veliki problem. Škrijelj je jedan od najboljih, možda treći najbolji izvođač 11 teraca. Na ovaj body language toliko mi ne da da ga stavim među prvih 5 izvođača, jer to zna biti veliki problem. Svakako, Delibašić, Mladenovski, Kapić će biti tu. Sivac, e sad hoće li peti biti Škrijelj ili Marić? Mislim da je jednostavno Škrijelj toliko bolji izvođač 11 teraca da mora biti unatoč ovom body language-u. Zatim može jednostavno Marić, Simić, Babec, Leković. Kjosevski je bolji izvođač od Berbića, tako da je Berbić zadnji. Jedino što znam malo rasporediti ovih prvih 5 izvođača, neka prvi puca Mladenovski, Delibašić četvrti, Škrijelj neka puca drugi. Ako promaši da imamo vremena se vratiti, iako možda je onda bolje staviti ga da peti puca pa nadati se da neće doći do petog, ali vidjeli ste naš raspored izvođača 11 teraca i idemo vidjeti tko ide u Ligu prvaka. Šved prvi puca za Šahtar, Kjosevski je na golu, Šved, Kjosevski brani. Odmah prvi udarac smo obranili i sada imamo veliku psihološku prije svega prednost. Mladenovski puca, Riznik je fulao stranu jednostavno. Ako se nešto malo prije čulo, udario sam po stolu slučajno, tako da ispričavam se radi toga. Sikan je sljedeći, Kjosevski. Jel se Kjosevski zove Vedran? Mislim da je tako nešto. Ali da vidimo Škrijelja, tog se najviše bojim. Škrijelj pogađa 2-0 nakon dva izvedena 11 terca. Nazarnja je sljedeći. Nazarnja ili Kjosevski. Nazarnja pogađa, smanjuje na 2-1, ali Šahtar je pucao 1-11 terac više. Kapić će sada pucati 3-11 terac za nas. Kapić pogađa 3-1, znači trebamo još jedan zabijeni ili jedan obranjeni 11 terac i to je to. Imamo 4 meč lopte. Prva je Kjosevski protiv Azarovija. Da, Azarovi čini mi se da piše. Kjosevski ili Azarovi, prva meč lopta. Nismo ju iskoristili, Kjosevski nije pogodio stranu, no sada ide naš četvrti izvođač što bi trebao biti Delibašić, jedan od naših boljih izvođača, no u pitanju je vrlo mlad igrač, tako da hoće li ga Riznik prevariti na iskustvo. Aleksandar Delibašić koji kada je dolazio iz Željezničara iz Banja Luke nije bio projiciran da igra ovako velike utakmice, no Delibašić nas vodi u Ligu prvaka po prvi put u povijesti čelika. Vedran Kjosevski je Vedran. Razmišljao sam se je li Vedran ili Vedad. Vedran Kjosevski nas sa 8-8 ocjenom, sa dva obranjena 11 terca uz Delibašića vodi u Ligu prvaka. Još jedan preokret smo ostvarili sada na 11 terce i bit će zanimljivo vidjeti protiv koga ćemo igrati u Ligi prvaka. Dobili smo koliko novaca? Još uvijek ovih 100.000. Mislim da još uvijek nije provedeno, proknjiženo to da smo u Ligi prvaka, pa moramo čekati i raspored i sami podatak koliko novaca smo dobili za prolazak u ligašku fazu Lige prvaka, u onu glavnu rundu Lige prvaka. Nakon što se odigraju ove utakmice, to su zadnje utakmice kvalifikacija, ćemo dobiti sve podatke i raspored i informaciju o novcima. Levski, Maccabi, Young Boys i Sporting su zadnja 4 sudionika Lige prvaka. Još uvijek nismo dobili nikakve informacije, no to bi trebalo biti sada. Tako je,
14,8 milijuna eura smo dobili, a raspored je Levski, Celtic, Liverpool, Milan, Legia, PSV, Arsenal, Porto, pa čak je ovo vrlo dobar raspored za ono što sam ja očekivao. Levski je pobjedljiv, Legia vjerojatno također, Celtic mislim da isto. Liverpool, Milan, Arsenal, to ću odmah otpisati, to su utakmice u kojima možemo izvesti rezervnu postavu. PSV, Porto, vjerojatno i to nisu ekipe protiv kojih se nešto treba nadati, možda PSV, Porto je, portugalski klubovi su u Football Manageru vrlo dobri, tako da Porto možda isto otpisati zajedno sa prethodno tri nabrojena kluba, ali ovo vrlo dobro izgleda. Možemo li se nadati prolasku među 24, treba malo suzdržati očekivanja, ali Levski, rekao sam Levski, Vegija, Celtic, ako tu dođemo do 9 bodova onda je sve moguće, ali možda bi bilo preambiciozno i možda zaboravio sam koju riječ tražim, možda bi previše drsko i to ne u dobrom smislu bilo za očekivati sad da ćemo mi sigurno dobiti Levski, Celtic i Legiju. No, to ćemo vidjeti kako vrijeme bude odmicalo, mislim da će sljedeći video biti baš protiv Celtica, da ne snimam baš prvu utakmicu, iako prva utakmica protiv Levskog je kod kuće, 8. pa 15. to su utakmice kako se igraju, kakav je ostali raspored, znači Levski, borac, Celtic, to će biti paklen raspored, tu će biti nešto, sad hoće li biti Levski, hoće li biti Celtic ili nešto drugo, uglavnom to je ono što otprilike možete očekivati u sljedećem videu. Ušli smo u Ligu prvaka, balans nam je trenutno 20 milijuna eura, tako da sve ono što sam govorio, opet uvjeti za trening, za youth facilities, možda sam čak ja ponovo zatražio uvjete za trening i na tome se mislim čak i radi. Samo da vidimo. 26. Improve training facilities, to je in progress. Za mjesec dana bi trebalo biti gotovo, tako da se to ponovo radi. Ono kada sam prvi put zatražio trening, samo da vidim gdje je to. Training facilities i youth facilities. Training, to je bilo već riješeno. Ovo je drugi put da sam to zatražio i sada to trenutno je u procesu. Sada su mi odobrili i juniorske pogone za unaprijediti. Increase, ovo mi ništa ne treba, ovo mi ništa ne treba, ništa, ništa, ovo treba sve. No time ću se pozabaviti kad završim s ovim videom. Uglavnom, udarite like za ovaj povijesni uspjeh. Pretplatite se na kanal, naravno i komentirajte video i uključite zvonce za obavijesti kako ne biste propustili prvu povijesnu utakmicu Čelika u Ligi prvaka. I do sljedećeg videa, uživajte i lijep pozdrav!